Siromaštvo je fenomen koji je duboko ukorijenjen u društvu i često se čini kao nešto na što ne možemo utjecati. Zašto se čini da su neki ljudi osuđeni na siromaštvo, dok drugi gotovo ne primijete bogatstvo koje im dolazi na putu? Da li je to stvar sreće ili možda postoji dublji, psihološki razlog zbog kojeg su neki ljudi programirani da ostanu u siromaštvu? Biznis savjetnica Natalija Grace u svojoj knjizi Zakoni genetskog siromaštva istražuje kako naša uvjerenja, navike i čak naša svijest mogu oblikovati našu sudbinu u pogledu financijskog uspjeha ili neuspjeha. Kroz svoju knjigu, Grace objašnjava da siromaštvo nije samo rezultat loših okolnosti ili nedostatka novca, već i način razmišljanja koji nas može zadržati u začaranom krugu. Na temelju toga, ona identificira 4 ključna faktora koja su odgovorna za genetsko siromaštvo, odnosno način života koji nas programski vodi ka nemaštini. Prvi. Način razmišljanja. Siromaštvo kao stanje uma. Jedan od ključnih faktora u razumijevanju siromaštva je način razmišljanja. Kada razmišljamo o siromaštvu, često imamo sliku prljavih, zapuštenih domova, neurednih prostora i haosa. Međutim, za mnoge ljude, ovo nije samo fizičko stanje, već i mentalno stanje. Sjećam se kad sam bila dijete, moja ekipa iz razreda je često odlazila kod jedne djevojčice u posjetu. Njeni roditelji nisu bili prisutni, pa smo se igrajući se, skačući po starom kauču, zabavljali do zore. Iako smo bili djeca, sjećam se da je to bio kauč koji je bio već dotrajao, s izbijenim federima i velikim flekama, ali nismo obraćali pažnju. Bilo nam je zabavno i nismo se pitali zašto su ti predmeti u toliko lošem stanju. Međutim, kada sam posjetila svoju prijateljicu 20 godina kasnije, zatekla sam isti kauč, istu prašinu, istu neurednost u njenoj kući. Tada me zapanjilo nešto drugo. Prljavština i zapuštenost u njenom domu nisu bili samo odraz lošeg održavanja, već i način na koji je njena porodica gledala na novac i život uopšte. Zato siromaštvo često nije samo u financijama, već i u umu. Kada vaš um funkcioniše u survival modu i načinu preživljavanja, nemate energije da se bavite stvarima koje su vam potrebne da bi se vaš život poboljšao. Prljavština, neurednost, zapuštenost, sve to postaje neizbježan dio života. Ako ste navikli na nered, vaš um će to prihvatiti kao i normalno i vaša percepcija svijeta bit će svedena na to da vjerujete kako je to sve što zaslužujete. Isto važi i za mnoge siromašne porodice koje ne uspijevaju da promijene svoj život jer ne vjeruju da zaslužuju bolje. Ovaj način razmišljanja ih često dovodi u začarani krug siromaštva koji je veoma težak za napustiti. Zato je važno da radimo na tome da promijenimo svoju mentalnu sliku o svijetu i onome što možemo postići. Drugi. Tvrdičluk štedi, ali nikad ne troši. Drugi faktor koji Grace spominje je tvrdoglavost u vezi sa štednjom. Ako ste odrasli u okruženju u kojem su vam uvijek govorili da je najvažnije da štedite za i crne dane, možda ste razvili naviku da previše štedite, čak i kada nije potrebno. Tvrdičluk je često znak nesigurnosti i straha od budućnosti. Na primjer, kao djeca, mnogi od nas smo odrasli sa vjerovanjem da se dobri predmeti, poput novih šolja, posuđa ili namještaja, čuvaju za posebne prilike. Ne koristi ovu šolju, ona je za goste, često su nam govorili roditelji. Ali problem s ovim pristupom je što ti specijalni trenuci nikada ne dolaze. Ove šolje ili tanjiri, koje čuvamo za posebne prilike, na kraju samo skupljaju prašinu u fioci. Prošli su dani kada smo mogli da čekamo te posebne trenutke. Život je sada, i ako čekamo da sve bude savršeno prije nego što uživamo u onome što imamo, često se dogodi da promašimo šanse za sreću i napredak. Ovaj mentalni sklop može nas dovesti do toga da nikada ne uživamo u plodovima svog rada, jer stalno odlažemo uživanje u životu. Ovaj pristup može biti opasan jer štednja može postati obsesija, dok nas istovremeno udaljava od emocionalnog i financijskog blagostanja. Treći. Kompleks pepeljuge je strah od uživanja i trošenja.
Treći faktor koji dovodi do genetskog siromaštva je poznat kao kompleks pepeljuge. Ovo je situacija u kojoj osoba, nakon godina života u siromaštvu, nije u stanju da troši novac čak i kada ga ima. Kao što znate, u bajci pepeljuga se u početku poslanja samo na svoju skromnost, dok se kasnije, kada se transformiše, suočava sa stvarnim životom u dvorcu, koji za nju predstavlja nešto novo i nepoznato. Poznajem ženu koja je 20 godina štedjela svaki dinar kako bi sebi obezbijedila kupovinu kuće. Dok je to činila, njene kćerke su bile često gladne, oblačile su se u staru, krpljenu odjeću, a sve tri su živjele na supama i jednostavnim obrocima. Kada je napokon kupila kuću, njene kćerke nisu bile sretne zbog novog prostora. Umjesto toga, razvile su kompleks pepeljuge i bile su duboko povezane sa svojim starim navikama siromaštva. Čak i sada, kao odrasle osobe sa poslom, osjećaju strah da troše novac, pa nastavljaju da kupuju jeftine, loše stvari, koriste stari namještaj i jedu iz polupanih tanjira. Strah od trošenja je duboko ukorijenjen i može postati ozbiljan psihološki problem. Trošenje novca ne mora biti luksuz, ali ako ste uvijek uplašeni da ćete nestati u siromaštvu, bit ćete potpuno imuni na uživanje u životu i mogućnosti koje vam život pruža. Četvrti, podsvesno programiranje, kako nas okruženje oblikuje. Djeca koja odrastaju u siromaštvu ili u neuslovnim uslovima često nesvjesno programiraju svoj način života prema onome što vide. Odrasli koji su odrasli u siromaštvu često nose to programiranje tokom cijelog života. Njihova podsvijest je oblikovana okruženjem u kojem su odrasli i ta uvjerenja ostaju u njihovim umovima, čak i kada se okolnosti promijene. Čehov je jednom rekao da pohabani zidovi i prljavi hodnici mogu imati poguban utjecaj na učenike i njihovu sposobnost da uče. Kada su djeca okružena siromaštvom, kada vide da su stvari uvijek u lošem stanju, to ima dubok utjecaj na njihov razvoj i njihove šanse da uspiju u životu. Bogatstvo, kao i siromaštvo, nije samo spoljašnje stanje. To je stanje uma. Ako želite da promijenite svoje okolnosti, morate da počnete od sebe. Počnite da koristite lijepe tanjire, šolje i sve ono što ste sačuvali za poseban trenutak. Svi dani su specijalni. Pokrenite promjene u svom životu sada, jer je svaki trenutak dragocjen.